Histrioni opet širom otvaraju svoja vrata. 19. Gumbekovi dani svečano se otvaraju 9. ožujka s prvim spojem Hrvatska je to inačica Broadwayskog mjuzikla. Evo kako su tekle dvomjesečne probe. Najveći dio proba u stvari bazirao za početak na pjevanju, na tehnici pjevanja, jer kao što sam rekao, ovo je zahtjevan mjuzikl i svaki mjuzikl u stvari računa na to da glumac ima barem jednu od te tri, kako se kaže, triple threat, jel? Ples, gluma, pjevanje, da barem jedna od te tri mu je nešto što mu nije teško ni u ponoći. Jel? Tako da, u stvari, oni su počeli pjevat, počeli su raditi i na songovima, ali i ono što je zanimljivije, radili su na vokalnoj tehnici sa Kristinom Habuš, tako da je da dobiju snagu za odraditi ovako jedan malo naporniji posao. 5 dana prije premijere završne pripreme u punom su jeku. Ko redatelj sam strašno napet da vidim kako će publika reagirati, s obzirom da se ovdje još bavim sa nekih par sitnica koje u cijeloj priči negdje mi malo još fali vremena, pa bih htio da se još taj petak malo prolongira, tako da u stvari zato kažem neopisivo, jer s jedne strane čekam tu publiku, s druge strane bih htio da se što kasnije dogodi. A osim prvog spoja na festivalu će se dogoditi još 17 predstava, među njima i brojna gostovanja. Iz Splita nam dolazi gospođa Arijana Čulina, ona je uvijek tu draga gošća u Zagrebu sa svojom predstavom Kaki smo, taki smo. Dolazi nam Richard čuveni iz Zadra sa svojom predstavom Oči u oči s gospodnom. On nam je, iz Varaždina nam dolazi ubojita balada Varaždinskom HNK, iz Varaždina nam još dolazi Kerekeš teatar sa svojom predstavom Ljubav. Onda imamo, znači, od inozemnih gostovanja iz Beograda nam dolaze dvije predstave, jedna je Jel slobodno, a druga je Balkanski muškarci. Iz Tuzle nam dolazi predstava Ja Medeja. Iz Hrvatskog kazališta Pečuh dolazi, znači, Čaruga, njihova postava Čaruge sa hrvatskim glumcima iz Mađarske pojačanima sa nekim glumcima iz Hrvatske. Evo i kako do ulaznica. Na našoj stranici www.histrion.hr imate kompletan raspored, mogućnost kupovine karata. Požurite, neke karte su već skoro pa rasprodane za neke predstave, tako da od 6. kažem do 27. sigurno će naći 2-3 predstave svako za sebe, ako ne i više.